Skok s 1000 metara ravno na cilj. Dvadeset sedam timova iz 15 zemalja sudjelovalo je na svjetskom padobranskom kupu u disciplini Skokovi na cilj, domaćin Grobničko polje. Skočio sam do sada već 10.000 puta, tako da nije baš opasno. Opasnije je s one druge strane gdje se nalazi aerodrom. Ukupno 135 sudionika na trodnevnom kupu natjecalo se za pojedinačnu, ali i ekipnu pobjedu. Skače se sa 1000 metara, skače ekipa od 5 članova. Mjere se precizno s doskaka na cilj. Cilj je promjera 2 cm, to je 0, a mjeri se elektronski svaki centimetar koji se promaši. Svjetski padobranski kup najjače je padobransko natjecanje u svijetu, koje se održava na 6 lokacija, među kojima je i Grobnik. Ovo je lijepo mjesto za skokove, sviđa mi se ovdje, uvijek je dobro vrijeme. Ovdje sam već 11. put. 2007. mi je bio prvi put kada sam došao na Grobnik. Bavim se ovim sportom već 20 godina. Padobranski klub Krila Kvarnera organizator je već dugi niz godina svjetskog padobranskog kupa u disciplini Skokovi na cilj, što Hrvatsku stavlja u visoko društvo malobrojnih organizatora ovog tehnički i organizacijski zahtjevnog natjecanja. Pa dosta je zahtjevno i tehnički zbog toga što imamo tri aviona, moramo angažirati i pilote i svu tu tehniku koja je dosta komplicirana. Moramo organizirati elektroniku za mjerenje rezultata. Prvo mjesto pripalo je timu u Sport Forden grupe iz Njemačke. U pojedinačnoj kategoriji su slavili Slovenci Aleksandar Čus i Maja Sajovic.